Jilan Jilan, cvijet nad cvjetovima. Mirisni kod ženstvenosti i prihvaćanja. Osjećaš li ponekad da si zaboravila biti nježna prema sebi? Da previše daješ, a premalo primaš? Jilan Jilan je miris koji ne traži da se promijeniš. Podsjeća da se upustiš u ono što već jesi. U njegovom dahu ženstvenost prestaje biti uloga i postaje stanje svijesti. Znanstveno djelovanje Jilan Jilana bazira se na benzil acetatu, linalolu, geranil acetatu i benzil benzoatu. Ovi spojevi djeluju antispazmodično, sedativno i euforično, potičući otpuštanje serotonina i oksitocina, reguliraju tlak i snižavaju simpatičku aktivaciju, a istodobno aktiviraju limbičke centre užitka. Zato miris Jilan Jilana otvara tijelo i prema doživljaju ugode i prisutnosti. Kvantno-informacijski sloj Jilan Jilana vibrira u području od 7 do 9 Hz. Rezonancija srca i solarne mreže. Njegov val otapa emocionalne tenzije i sinkronizira puls tijela s ritmom užitka. Jilan Jilan nosi informaciju dopuštanja, da nježnost nije slabost, već snaga koja iscijeljuje. Prema arhetipu Jilan Jilan je zavodnica. Ona koja zrači, a ne osvaja. To je njen arhetipski ton. Ona ne traži potvrdu izvana, već zove svijest da se smiri u njezinoj prisutnosti. To je miris unutarnjeg magnetizma i povjerenja u vlastitu vrijednost. Afirmacija kojom se otvara mirisni kod Jilan Jilana je sljedeća. Dopuštam sebi da osjećam. Moja mekoća je moj mir. Jilan Jilan ne uči kako voljeti druge. On te uči kako dopustiti ljubavi da voli tebe.